Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. Još jedan put, sretan vam Božić, sretan vam blagdan Svetog Stjepana i svim Ivanima želimo danas sretan imendan. Nisam se slučajno okrenuo u onom smjeru jer s nama je večeras, ekskluzivno prvi puta u Bujici i povodom Božića i povodom božićnih blagdana, ali i povodom izlaska jedne izuzetne knjige, Don Anđelko Kačunko, sužupnik u Gospiću, inače novinar, publicist, bloger, još mnogo, mnogo toga, u svakom slučaju vrlo čestit, vrijedan i dosljedan svećenik. Don Anđelko, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, dobro vas našao. Putovali ste iz Gospića, imali snijega. A na vrhovima samo. Više je snijega s ove strane kapele, negdje oko Ogulina. Inače, tamo nema skoro ništa. Sad je malo poplave. Kako je, su bile višednevne kiše, onda su one rijeke su malo nabujale, ništa strašno. Predstavio sam vas kao sužupnika. Zbog vaših britkih stavova, ja pretpostavljam, često vas šeću od župe do župe, ali svugdje budete onako omiljeni među vjernicima. Šta je to sužupnik? Pa sužupnik je isto što i zapravo župni pomoćnik, župni vikar, ono što se najčešće kaže kapelan, ali nekako bar nekima ljepše zvuči kad je, da nisu kapelani nego sužupnici, meni je potpuno sve jedno. Eto, ja sam vas predstavio kao sužupnika po prvi puta, ali dragi gledatelji, ovo što imam ispred sebe izazvat će veliku buru u javnosti, posve sam siguran. Naime, iz tiska je upravo izašla izuzetna knjiga. Nova knjiga Don Anđelka Kačunka sigurno će izazvati razne komentare u javnosti. Stop koronacizmu, sloboda narodu, antikorona katekizam, kako ga je Don Anđelko nazvao, ili demontaža temelja COVID urote. Vrlo primjereno štivo, posebno za ove blagdane, posebno za Božić u znaku korone, a neki su priželjkivali i da to ne bude više isti Božić, da na polnoćku idete zapravo da je gledate, da je pratite iz svojih domova, preko društvenih mreža, televizija. Drugi su, zapravo njihovi šefovi, sugerirali da ne treba više govoriti Božić, božićni blagdani, nego nešto drugo, ali Hrvati nisu nasjeli. O tome više u našem uvodnom prilogu. Polnočke sugerirate li kao stožer raniji termin? Pa mi sugeriramo ono što i je u našim odlukama, da se one odvijaju koliko je god moguće na otvorenom i koliko je god moguće da vjernici sudjeluju u tim misnim slavljima preko, prateći mise preko televizije i na druge načine kad su u pitanju mediji, odnosno društvene mreže. Izjava kojom je glavni Plenkovićev stožeraš Davor Božinović pokušao hrvatskim vjernicima ukrasti Božić, točnije polnočke, nije urodila plodom. Kako vam se čini naputak koji dolazi iz stožera da vjernici mise prate preko televizije ili društvenih mreža, pozivaju da ne idu u crkve? Je li to prikladno ili nije? Pa nije, mislim da nije prikladno. Mislim, u kafića možemo, na mise ne možemo. Ja mislim da je jedino u Božjem hramu se može dobiti ta duhovna hrana nekakva. Po koji... Ili prikladno da stožeri daju takve upute? Pa ne, ja sam protiv stožera osobno. Mislim da nameću i nisu stručni. Jel mislite da su onda ti apeli koji dolaze iz stožera da se mise prate preko društvenih mreža televizije prikladni ili ne? Po meni nisu. Zašto? Pa zato što se ljudi i na poslu i na, i na svim mogućim druženjima druže i onak, pa znači nije misa jedina ta gdje bi se trebali zaraziti. Je li u redu da se apelira na taj način na vjernike da ne ide u crkvu? Pa ne, ne. Hrvati su šefa takozvanog stožera prigodničarski nazvali Bezbožinović i nisu ga poslušali. Pa se većina vjernika ipak odlučila nazočiti polnočkama u tradicionalno velikom broju. Mise se održavaju i prošle godine i ove na, recimo, uobičajeni način i ne vjerujem da je to ikakav utjecaj za nekako širenje virusa i tako dalje. Ja idem uživo na misu,
ne bojim se da ću se na misi zaraziti. A uvijek su dijelili narod u povijesti, sad ga dijele opet. Znači, to je ono klasično divide et impera. Ono. Stožer malo on na svoju ruku ide, ja bih rekao. Još prije Božinovićeve izjave o praćenju polnoćki od kuće preko društvenih mreža ili putem televizije, politiku izbacivanja Božića iz europske tradicije, pa čak i briselskog vokabulara, najavila je Ursula von der Leyen internim napucima, koji za sada ipak nisu zaživjeli, a kojima se kroz pismo malog Ante narugao Domovinski pokret. I naša Ursula iz Brisela, nakon što je došao Omikron, rekao je da Božić više ne postoji. Jel nam ga je ukrala ona ili ti? Tužan sam, drage viruse. Nit Božića, ni Djeda Mraza. Pokušaj krađe Božića i nametanja nekih novih oblika totalitarizma prepoznali su i Poljaci, pa je tako zamjenik premijera i čelnik vladajuće stranke Pravo i pravda Jaroslav Kaczyński, nasljednika Angele Merkel iz redova SPD-a Olafa Scholza, otvoreno optužio za pokušaj stvaranja Četvrtog Rajha. Poljska nije zainteresirana za izgradnju njemačkog Četvrtog Rajha, koristeći Europsku uniju kao odskočnu dasku. Jaroslav Kaczyński. Božićni blagdani još praktički nisu ni završili, a već su krenula nova zastrašivanja. Imate dio aktera koji love u mutno. Profiteri i paraziti, o njima sam govorio već prije, ali sad je božićno vrijeme pa mi se ne da puno o njima govoriti. Umjesto da priznaju neučinkovito skupo plaćenog cjepiva protiv korone, vlasti nam serviraju priče o novim opasnim sojevima. Zato se danas iz Varaždina pojačano prijetilo Omikronom. Brzo šireći Omikron diljem svijeta i Europe, logika je vrlo jasna, on će kao što je polako postaje prevladavajući soj u mnogim zemljama zapadne Europe, doći će i kod nas, dakle neće on zaobići nikoga. I jutro sam čuo ponovno nekakve detalje o lošim učincima cjepiva i treba o tome razgovarati, međutim znanost i struka je jedina ta koja može dati odgovor na to pitanje i još jednom apeliram na sve da poklone povjerenje znanosti i struci i da se cijepe u ovom trenutku jer dolazi nam Omikron. Hrvati su na tradicionalan način, ignorirajući novu globalističku agendu, ipak dostojanstveno u krugu svojih obitelji proslavili Božić i nikome nisu dali da ga ukrade. Djelomično je uspio tek gradonačelnik Zagreba, ultraljevičar, zagovornik COVID potvrda i cijepljenja čak i djece, maskonoša Tomislav Tomašević, koji je uništio advent i doslovce ispraznio ulice i trgove hrvatskog glavnog grada. Poštovani Don Anđelko, došao nam je Božić i radosni smo radi toga. Ali vidimo ima i nekih koji najavljuju dolazak Omikrona i silno su preplašeni. Kako sad vi uspoređujete te dvije situacije? Pa moramo biti svjesni da Božić ovaj slavimo u doista globalno specifičnim okolnostima. Ja sam to uživljavajući se ovih dana u misteriju, o tajstvo ovoga blagdana, dakle Božjeg utjelovljenja, nekako to definirao ovako. Mi slavimo ili vjernici kojih naravno ima više razina, spektara i tako dalje, da ne kažemo sojeva. Kršćana, pa i katolika, dakle, slavimo bogodijete, rođenje bogodijeteta u civilizaciji koja Boga odbacuje, a dijete pobacuje. I to je jedan novi zapravo misterij o tajstvu. Ali ipak Božić je tu i slave ga čak i oni koji nisu kršćani. Božić nevjerojatno slave i ateisti, agnostici, čak i antiteisti, na svoj način naravno. Tako da ništa Božić ne može ukrasti onima koji imaju vjeru u sebi, čak i koji ga slave na svoj način, ne, kako ja kažem, na novopoganski način, kao što su adventi po našim gradovima ili po evropskim gradovima i svuda po svijetu, gdje se ništa ne očekuje što zapravo je kršćansko otajstvo, odnosno misterij, ide se prema Božiću i priprema se duhovno čovjek za Božić, nego šeće se kroz po trgovima gdje je sve svjetluca, gdje je zapravo atmosfera bliskija Las Vegasu nego
božićnom izvornom ozračju. A tome se ne treba čuditi jer znamo da to ne organiziraju oni koji u srcu doživljavaju Božić kao što doživljavamo mi vjernici koji ili kršćani katolici koji u svojim obiteljima priređuju atmosferu duhovno ozračje, isto tako u crkvama gdje se slavi liturgija, gdje se Boga časti, gdje zapravo čovjek osjeća potrebu da padne na koljena pred činjenicom da je Bog u tom djetetu. Da je Bog u toj štalici, u tim jaslama. Ostaneš bez teksta. Čak i ta kičizacija Božića, da je tako nazovem, kroz advente u Zagrebu je nepoželjna. Znači, bez obzira na vašu svojevrsnu kritiku tih običaja, ipak ljudi su imali i kroz to nekakav kakav takav osjećaj Božića. Apsolutno. Sad nemamo ni to. Vidjeli smo na kraju uvodnog priloga zapravo scene u Zagrebu prije nove vlasti. Mm-hmm. I vidjeli smo pune trgove, vidjeli smo da sve svjetluca, kako vi kažete. Ali sad nema ni toga, sad je sve bilo pusto. Kako gledate tu sliku, tu novu sliku? Čitajući vašu knjigu vidio sam nešto, jedno poglavlje zanimljivo. Čini mi se da je od korone do nove kominterne. Ono se odnosilo i na novog zagrebačkog gradonačelnika, ako se ne varam. Ona me slika koja doista djeluje sablasno u odnosu na ono prijašnje, što ipak jedna vrsta, to sam doživio i u Njemačkoj, kako i drugi u Europi, u Italiji, u Francuskoj, podsjetilo me na onaj papin pogled na prazan trg Svetoga Petra u Rimu. Doista sablazno. I sad se to sve pripisuje koroni, evo sad se prijeti omikronom, sve je to ista agenda, ista špranca, što bi se reklo. A zanimljiva je ta izraz nepoželjno. Nepoželjan izraz Božić, nepoželjno čestitanje, to je sad u Evropskoj uniji postalo aktualno, ali mnogi ne znaju, u Americi je to odavno. Blagdani su tamo instalirani možda čak i prije 10 godina. Zašto? Sad je multikulti društvo i moramo paziti da se nikome ne zamjerimo, da to je ono što se sad ponavlja ili što se ponavljalo ili što služi nekima kao opravdanje. Pa onda evo imamo tu pustinju od grada, kao što smo vidjeli u Zagrebu. Ali to je slika pustinje koja je nastala u dušama ljudi. Međutim, izvornu radost Božića nitko ne može vjerniku ukrasti. Nema tih grinčeva ovoga svijeta, ni ne znam kakvih sojeva ljudi ili virusa ili bakterija koji to mogu učiniti. Prvi kršćani su u katakombama slavili. Ja sam napisao, evo, prvi moj prilog u knjizi je crkva u katakombama 21. stoljeća. Naravno, to je bilo u ožujku prošle godine. Što su katakombe 21. stoljeća? Pa to su obiteljski domovi, to je povučenost vjernika u male zajednice, pod prisilom naravno, nakon što su crkve bile zatvorene ili nakon što je bila zabranjena, doslovce zabranjeno okupljanje u velikom broju, u normalnim okolnostima, u slobodi kao što je nekad bilo. Evo, to su te nove katakombe. Recite mi, vi ste bili tada i kritičar, vi ste bili protivnik toga da se crkve zatvaraju i da se ne služe svete mise. Naravno, ja sam zapravo i bojkotirao tu. Mi smo, dok sam bio u Kompolju, mi smo slavili misu kad god smo mogli, odnosno zapravo jedno vrijeme svaki dan sve do velikoga tjedna. A onda sam prešao naravno sa smanjenim brojem ljudi, a onda sam prešao u Otočac i zajedno sa župnikom, kolegom ovim monsignorom Špočićem, onda kolegom Don Jurom i snimateljem Ivicom Bižanovićem koji je za Glas Gacke, preko Glasa Gacke prenosio obrede svetu misu i zapravo obrede cijeloga tjedna. I ostala mi je ta slika prazne crkve. To je neopisivo.
Što svećeniku znači prazna crkva? Kako ste to doživio? Doživio sam kao ne mogu opisati tugu i ne, teško mi je opisati kako sam se osjećao. Kao da mi je neko srce izvadio, kao da mi je dušu neko izvadio. Osjećao sam se kao prazna crkva mi je djelovala kao da sam ja bez ičega, bez duše i srca, bez ičega u sebi. Ono kao da sam samo neka ljuštura. Jer crkva je organizam, crkva je život. I ako u toj crkvi koja je zgrada nema ljudi, što je ona? Ono što je mrtav čovjek u kojem nema daha, ni duha, ni duše, to je prazna crkva. Vi ste, pored ostalog, u knjizi naveli da je ovo prvo obilježavanje blagdana, citiram vas, svetog lockdowna. Da, malo sam se šalio, malo sam htio izrugati taj famozni lockdown koji je kao u ostalom i sve mjere. To je nametnuto pretjerano, bezrazložno. I evo, kao što smo i vidjeli u uvodnom prilogu, budući da je to od strane stožera, kao što i drugdje u svijetu, to je globalni fenomen, dignuto na jednu uzvišenu razinu. Tu se osjeća ljudi koji imaju jak senzibilitet za duhovno. Oni osjećaju da je to dignuto na razinu religioznosti. Te njihove mjere, to je jedna vrsta stožerne liturgije. Dakle, to je očito da je tu velika duhovnost, naravno antiduhovnost crna, uključena da bi ovo sve skupa njihovo, to što je među ostalim i rat i eksperiment i mnogo toga, kako se zove knjiga, mislim da je kolege Joze Mužića, koji je isto objavio nedavno jednu knjigu. Cjepivo da ili ne? Rat protiv Boga i čovjeka, tako nekako. Evo, to je ovaj fenomen. Neki kažu radikalan naslov, radikalan naziv. Stop koronacizmu, sloboda narodu. E sad, potpuno mi je jasno na šta ste aludirali. Antikorona katekizam ili demontaža temelja COVID urode. Neko će sada, kad budu gledali ovo što mi razgovaramo, reći vama, ali i meni, s obzirom da sam vas zvao, da smo luđaci. Jesmo li mi luđaci? Često mi padne na pamet slika iz djetinjstva, ne slika zapravo, nego priča. Postojala je u Šibeniku, tada sam ja bio negdje osnovna škola, ovi niži razredi osnovne škole, kad sam to čuo. I jako dobro zapamtio, dakle, dom ili ustanova za psihičke bolesnike u Šibeniku. I to je pučki narod zvao ružno ludnica. I onda ljudi koji su tamo išli kroz tu ulicu, bila je negdje u centru grada, nije bila dislocirana daleko kao što su današnje specijalne ustanove. I ti ljudi, štićenici te ustanove, oni su normalno šetali po krugu i prilazili ogradi. Dakle, su bile rešetke, one velike, uz stupove. I onda bi znali držati se tih rešetki, tako sam zapamtio da su ljudi pričali. I gledali bi, oni bi gledali kako ljudi prolaze. A onda mi neki rekli, gle luđaka, gle kako odaju tamo vam. To je slika. Ko je lud? S koje strane su luđaci? Za luđake je lud svatko tko je normalan. Tako da ja se ne čudim što... Nisam se nikad čudio, ali nisam se ni uzbuđivao što sam ni na jednu etiketu koju sam dobivao i ovo što ste rekli radikalno. Što znači radikalno? Što znači fundamentalan? Pa to znači biti korijenit i biti temeljit. Je to problem? Kažu, u Njemačkoj sam čuo u jednoj župi gdje su bili onako malo tradicionalni katolici. Župa je bila na zlu glasu u dekanatu. Među ostalim župama gdje su bili kao normalni ovi vjernici. A ova nazvali su ih kao fundamentalisti. Zašto? Zato što su molili krunicu, zato što su imali jednom tjedno klanjanje. Eto gdje smo došli. Da. A došli smo do toga da, evo, dragi gledatelji, donedavno se govorilo
da su ravnozemljaši i luđaci oni koji su govorili o tome da se ljude bude čipirala. E sad, poslovni HR je 21. prosinca, dakle 4 dana prije Božića, objavio jedan zanimljiv tekst o tom, o novim COVID putovnicama, režija će to i pokazati, gdje su zapravo predstavljene te putovnice u koje će se ugrađivati ni manje ni više nego mikročipovi ispod kože. Evo, pogledajte, Don Anđelko. Dakle, kada se o tome govorilo prije godinu dana, dvije godine, onda su oni koji bi širili takve informacije nazivani svakakvim pogrdnim imenima. Sada vidimo zaista da se ljude namjerava čipirati kao pse. Vi ste zapravo u svojoj knjizi naveli jednu zanimljivu hijerarhiju nečeg što se nazvali žigosanjem. A malo se to i tiče ovoga. Dajte mi prokomentirajte ovu situaciju gdje se ljude nastoji čipirati. To je stari plan. Koliko se sjećam iz literature i dakle nekih knjiga, isto tako novinskih članaka, mislim da se, da se zvao RFDI, tako neka, i RFID, taj čip. Radio Frequency Identity, tako ne znam, ne znam engleski dobro, ali o tom se radilo. Dakle, da se ugradi čip čovjeku u kojem će biti svi njegovi osnovni podaci. Dakle, osobna iskaznica, čip zamijenio osobnu iskaznicu, putovnicu, zdravstvenu iskaznicu, vozačku, sve, sve, sve. I čovjek kad negdje dolazi, čak i u, budući da ima u tom čipu i stanje na svojim ovim karticama bankovnim, on samo prisloni taj čip na nekakav skener tamo ili kad negdje prolazi ili kad ulazi na aerodrom ili kad plaća nešto u dućanu i bilo gdje, evo, riješen problem. Ima ljudi koji su oduševljeni time, naravno. Međutim, sjećam se da je doktor Pavuna u nekoliko intervjua i u novinama, jedan je bio u Novom listu, ali bilo je i na nekim portalima da je on... Govorio je kod mene o tome, da. O takozvanoj nanotehnologiji gdje se, dakle, biometrički, takozvani biometrički podaci unose cjepivom u organizam, više ne treba nikakav čip. Zato sam ja to nazvao ne cjepivo, nego čipivo. Čipivo, da, jer se ubrizga i onda isto je. Svi su ti, dakle, podaci unutra u čovjeku i skeniraju ga neke kamere ili skeneri, kao što navodno već da postoje, ne znam, ili u Izraelu negdje. Čovjek kad prolazi, onda ima detektor na metal, a može postati detektor na umjesto COVID putovnice. Dakle, čovjeka snimi i ako je cijepljen ne znam koliko puta, onda se upali zeleno. Ako nije, upali se crveno. Evo. A što je? Kako vi na to gledate? Evo. Pa gledam kao na jedan sotonski plan porobljavanja zapravo cijeloga svijeta. Jer ako već u Kini postoje kamere koje skeniraju lica ljudi koji šeću ulicama i trgovima i na licima i tamo se negdje na nekim aparatima očitava raspoloženje, čak i misao. Dakle, to je orvelijanski. Ali meni je jače od Orwellove 84. Onaj Huxleyev distopijski roman isto, Vrli novi svijet, gdje monstruozno mi smo sad ubrzano kao da svijet ide realizaciji, stvaranju jednog poretka, hoćemo ga zvati novi svjetski poredak, i tako da ja sam ga prije 20 godina nazvao demokratski totalitarizam. Dakle, što je suprotnost u sebi. Ali očito, čim je riječ o oduzimanju slobode, a to je temeljno u čovjeku. Bog nas je stvorio tako slobodne. Mi smo stvoreni na sliku Božju. Čovjek je slika Božja. Dakle, ako se čovjeku oduzima sloboda, ne pojedincu, nego tako masovno, onda je to zastrašujuća slika. A to očito je da je plan onda nečiji. Čiji je plan? Kad je riječ o... Vi ste nazvali da su zapravo, u knjizi ste pisali o pripremama za drugi krug konačnog rješenja. Citiram, i onda se Soroša doveli u vezu s time, jednim dijelom. Pomogla mi je za taj
izraz, zapravo citirao sam jednu aktivisticu koja nije dovoljno poznata, ali u nekim krugovima je. U Evropi je sigurno poznatija nego kod nas, premda su njezini intervjui, odnosno stavovi, mogu se lako naći na YouTube-u. Ona se zove Vera Šarav, to je jedna mislim da je židovka, gospođa koja ima 90 godina, ali je tako lucidna, živahna. I u intervju koji je u razgovoru koji je s njom vodio Rainer Füllmich, dakle jedan njemački pravnik koji je prvi u Njemačkoj pokrenuo inicijativu suprotstavljanja tim mjerama i covid teroru, korona teroru i tako dalje. To je jedan dugačak razgovor i ona je usporedila i zapravo dala mi je sugestiju, premda sam i prije već sam igrao riječima, ali bio sam siguran da ću pogoditi naslov knjige nakon što sam preslušao, odnosno pročitao njezin taj razgovor. I objavio sam ga na portalu Župe Kompolja cijeloga, kao i još neke druge. Zato onako, bez obzira što ne spada u izravno u kršćansku tematiku, ali ono što je sloboda čovjeka itekako se uklapa u što bi rekao naš biskup, nije evangelizacija, itekako je. Kad smo kod biskupa, kako vi gledate na posve suprotne teze i nastupe, recimo, biskupa Mate Uzinića? Pa među svim biskupima u Hrvatskoj ja bih želio istaknuti ne Matu, nego Mate ističe sam sebe dovoljno, kao što se sad najnovije vidio sam istaknuo i monsignor Đuro Hranić, ovaj đakovački nadbiskup, tako jednom izjavom da je sablažnjiva. Šta vas je sablazilo kod Đure Hranića? Pa da kako mogu moliti krunicu oni koji se nisu cijepili? To dođe čovjeku da se prekriži lijevom nogom, a ne lijevom rukom. To je nonsens i tako dalje, da ne idemo u detalje. Ali među svim biskupima, kao ono što kad ustavni suci imaju raspravu o nečemu, tako i sad bilo izdvojeno mišljenje. Njegovo izdvojeno mišljenje, on nije dao izdvojeno mišljenje u ovim svim dosadašnjim nikad u priopćenjima. I čak kad se biskupi ne slažu, onda su svi su njihovi potpisi tamo iz solidarnosti. Međutim, on je za Božić prošle godine iskočio, da tako kažem, svojom izjavom o ovom fenomenu. O kome govorimo? Bravo. Ivica Petanjak, krčki biskup. Tako je. On je čak i primio delegaciju znanstvenika. Da, nakon toga je on, jer je prvi put vjerojatno čuo istinu. Istinu koju drugi nisu čuli, a možda jesu čuli, ali su je prihvatili na svoj način ili odbojno ili pusti. Svakako on je, mislim da je bila riječ o poruci za misijsku nedjelju. Je jasno rekao dijelom ono što je već prije rekao, ali otprilike ovako, neću ga precizno citirati. Svakako da korona nije, taj virus nije pao s neba, nego je i plod mračnih sila ovoga svijeta. Evo tako, to nitko nije rekao. A to vrlo podsjeća riječi svetoga Pavla iz poslanice Filipljanima u onom kratkom odjeljku duhovni boj. I kaže, nije nam se boriti protiv tijela i krvi i tako dalje, nego protiv zlih duhova po nebesima. Jer ovo je duhovni boj, ovo je duhovni rat. Pa zašto onda crkva nije u većoj mjeri, mislim na crkveni vrh na strani naroda, na način na koji su to brojni svećenici poput vas, Don Dominika, Joze Mužića, Roberta Šretera, mogao bi do preksutra Flarazara Perice, mogao bi nabrati zaista vrlo veliki, impresivan broj ljudi koji ipak misle na jedan drukčiji način ili propitkuju taj službeni narativ. Mm-hmm. Zašto je to tako unutar crkve? Jeste li se tu malo razočarali? Kakva je to praksa? Pa ja sam siguran da ima kardinala kao što je Schneider se zove. E sad, je li on iz Kazahstana? Zaboravio sam već. Iz Kazahstana. Dakle, Atanazije Schneider
Ali evo sad je nedavno i ovaj kardinal Miller, njemački, isto istupio i odmah je bio napadnut. Takvih ima jako mnogo svud po svijetu. Ima, dakle, kardinala, biskupa, svećenika, kao što ima i znanstvenika. Međutim, oni ne mogu doći, njihovi stavovi nisu u takozvanim srednjostrujaškim medijima. Nema emisija Otvoreno, kao što je trebalo biti od početka. I evo, ko je sad pozvao, evo, Papa Franjo u ovoj posljednjoj propovjedi ili negdje, naglašava dijalog. Pa koji dijalog sada nakon, pozivati na dijalog nakon više od godine dana? To je trebalo u početku skočiti. Tu je crkva zakazala. Idemo otvoreno, suprotstavljanje mišljenja, dijalog. Idemo razgovarati javno pred ljudima. A ne, nego tako i tako. Kao dogma proglašena, ja sam nazvao COVID dogma. Proglašena i SZO locuta causa finita, ko što je, možemo parafrazirati poznatu sintagmu Roma, locuta causa finita. Rim je rekao, nema više rasprave. Tako i to. SZO je rekao. SZO, ja sam za sad, budući da sam vidio tu jedan demonski plan, SZO sam uvijek čitao kao sotonerija. SZO, pa sam dodao tonerija, sotonerija. Ne slučajno. Ali gdje je tu nadbiskup Bozanić, don Anđelo? A šta on može u Hrvatskoj, kao i ostali? Nadbiskup Bozanić... Ali kaže, osudio je lažne proroke sad. Pa nije jedini, i ostali. Možda je mislio na mene ili nekog drugog. Sasvim sve jedno. Ali kako je lijepo, kako je istupio pater Knežević u onom prosvjedu pred bolnicom, kad je Krk Ubrk rekao ovome stožerašu Berošu. Znate vi sve, sve vi znajete. Jasno da zna. Ali ja se ne čudim Berošu nimalo, ni nikome od njih iz te stožeraške četvorke, nego se čudim ljudima u crkvi. I to najodgovornijima, da oni ne vide i da ne govore. A svi, svaki kršćanina, posebno onaj koji je odgovoran za i postavljen za nadglednika, a to znači episkop, biskup, pozvan je kao prorok bdjeti nad dobrom svoga naroda. Vi ćete... I govoriti, dakle, onda, kao što je prorok Jeremija i svi veliki proroci i mali, takozvani proroci, mali su po tome što su im knjige male, ali svi su veliki, kao što su vikali, govorili, bez straha. Vi ste ne slučajno u ovoj knjizi za koju je sjajan predgovor napisala kolegica Andreja Črnivec iz Hrvatskog tjednika, citirali upravo Jeremiju. Pa zato što Jeremija mi uvijek, on me često posjeti kad je o ovome riječ, ali ne samo sada, nego i prije, u nekim drugim prijašnjim situacijama, okolnostima, različitih tema, gdje su vjernici očekivali od svojih duhovnih pastira. Pa i svećenici isto, znao sam često kolegama, pa ljudi, što vam je? Što šutite? Dajte govorite. Ja čekamo da biskupi progovore. Uvijek tako. Ja nikad nisam čekao da biskup progovori. Pratio sam, hvala Bogu. Evo, Dobro, lako vama. Vi ste imali našeg pokojnog prijatelja Milu Bogovića koji je... Imao sam prije Zerinca, ali imao sam sebe. Imao sam Boga. I gledao sam baš na proroke. I na Stepinca sam gledao. Ove velikane koje sam naveo kao svoje uzore, dakle kao ljude koji su bez dlake i bez straha, bez dlake na jeziku, bez straha govorili javno, jasno, glasno. I Augustin... Evo, da kažem radi gledatelja. Jeremija kaže čak i proroci i svećenici lutaju po zemlji i ništa ne znaju. To je ključ. Upravo to je rečenica, to je riječ Božja, dakle proročka riječ je riječ Božja. Njega sam najviše, to je rečenica koju sam sigurno najviše citirao u ovakvim situacijama, u ovom kontekstu. Kad se očekivalo da duhovni autoriteti progovore, a nisu. Zašto? I onda sam formulirao. Ako ne govore oni koji imaju proročku zadaću govoriti, postoje samo tri razloga. Ili su neznalice, ili su kukavice, a to su oni koji znaju nešto, bar nešto, a se boje. I treća kategorija, to su oni koji sve znaju, pa sam ih nazvao izdajice.
I to sam napisao, ima u knjizi taj... Ko će na kraju biti? Taj prilog. Neznalica, kukavica ili izdajica. Tako je. Naslov, to je naslov. I posljednja rečenica, ili među posljednjim rečenicama u posljednjem razgovoru, malo dirnem se uvijek kad ga se sjetim, našega biskupa Mile, bila je, čuj, ono što si napisao, to je bilo nakon o ovom je članku riječ, ono što si rekao na kraju toga članka, to neće mnogi razumjeti, ali je dobro da si to rekao. To je trebalo reći, tako mi je on rekao. Blagopokojni naš Mile. Augustin je kazao, mi biskupi predsjedamo, ali samo ako služimo. Da. Biskup koji ne služi. I to je citirao svetoga Augustina vrlo često, blagopokojni ili blage uspomene, sveti, on nije još svet, ali bit će proglašen vjerojatno Ivan Pavao I. I on je, sveti Augustin Veliki, kaže da biskupi koji šute da su samo, dakle, sveti Augustin to kaže, da su kao strašilo u vinogradu. Neki su se sablaznili kad sam to rekao, nisu znali da je to riječ svetog Augustina, pa su me napali. Da. Zvuči grozno. Da, čujte, na kraju, evo, prije reklama, dajte mi recite, ipak ovo o Mati. Kaže, je li biskup Mate veći prijatelj, citiram, istinoljublja ili isto spololjublja? To ste napisali. Ma da, to je članak nastao. Jedan se napisao, dva se napisao. Jedan proširena verzija izišla 7-dnevno, a ovaj prva kraća verzija u Hrvatskom tjedniku. I nekako iritantno mi je bilo to njegovo ispričavanje ovim, ja kažem, homolobiju za nešto za što nema nikakva razloga. I zato sam u ovom drugom članku smislio izraz kao da je došlo do genocida nad tom kategorijom naše braće ili naših sugrađana, što se nazvao homokaust. Onda ste rekli da ne postoji, vi negirate homokaust. U čem je problem? U čemu? Šta se ima ispričavati? Pa ja znam mnogo takvih ljudi, odnosno ljudi te ili kršćana ili građana te orijentacije s kojima sam surađivao na različite načine. Bilo da su vjernici ili da su ljudi angažirani u kulturi, u medijima i tako dalje. Nikad o tome nismo razgovarali, nikad to nikome od nas nije bio problem. I sudno jednom, evo jednoga biskupa i to nadbiskupa, i on s takvom izjavom izleti u javnost da čovjeku pamet stane. Čemu? Idemo brzo na reklame. Budimo odgovorni. Dezinficirajmo površine u svojim domovima. Zaštitimo sebe i druge. Masažni gel Forte s uljem konoplje u sinergiji sa drugim hvalevrijednim biljkama kao što su gavez, eukaliptus, mentol, ružmarin, svježeg je biljnog mirisa s naglašenim notama mente i eukaliptusa. Za masiranje kože u području umornih mišića, zglobova, leđa, tetiva. Potražite nas u ljekarnama i po Leosportu. Herbal Therapy. Odobrila priroda. Tehnopaneli namještaj, najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Sretan Božić i Novu godinu. Želi vam Tehnopaneli, vaš stalni partner. Električne ekogrijalice od prirodnog kamena i mramora štede više od 50% energije na grijanju i vašem budžetu. Uz brzu instalaciju, nema troškova održavanja ni isušivanja zraka. Modernog dizajna uklapaju se u svaki prostor. Iskoristite posebnu ponudu. Eto nas natrag u još jednoj bujici nakon Božića. S nama je don Anđelko Kačunko. Don Anđelko, čuli smo i u uvodnom prilogu i to je bila vijest ovih dana.
nije baš u Hrvatskoj dobila onaj tretman koji zavređuje, jer ipak čelnik vladajuće poljske stranke Pravo i pravda, Poljaci su toliko bliski Hrvatima po mnogim stvarima, Jaroslav Kaczynski, on je ujedno tamo i vicepremijer, je za list Gazeta Poljska rekao da ovo što radi Njemačka i što se radi IPA od okriljem, i naravno on je tu aludirao, nije sad, dakle, tema je ono pravosuđe, sukob s Europskom unijom, federalizacija, ali dosta me ovako to podsjetilo na naslov vaše knjige. On je progovorio o Četvrtom rajhu koji se nameće pod tom federalizacijom, globalizacijom i baš u vrijeme korona krize. Zanimljivo. Mene je on tom rečenicom nekako asocirao na takozvanu četvrtu tehnološku revoluciju, a to je sve u sklopu ovog planiranog velikog preustroja, Great Reset, kako se kaže, što je u Davosu ta elita, takozvana elita na čelu sa Klausom Schwabom i koje kakvim lovašima svjetskim i Rockefellerima, tu je i Soros, i tu je i Bill Gates i tako dalje, sve što su oni planirali. A zanimljivo, premda je to potpuno nepoznato i tema koja je cenzurirana i prilozi o tome u glavnim medijima u Hrvatskoj, ali ne samo u Hrvatskoj, ipak postoje neke barem kod nas, a vjerujem da je tako i drugdje, oaze, evo na koncu konca kao što je Bujica, tako postoje i drugi mediji, tiskani mediji. Ovo sve što sam objavio, to je objavljeno u, što sam napisao u knjizi, u Hrvatskom tjedniku, nešto u 7 dnevno. Međutim, i slična je situacija, nažalost, i u vjerskom tisku, u vjerskim medijima. Tu je isto cenzura prisutna. Međutim, postoje u Glasu koncila oaza, kao što su i drugdje oaze, znanstvenik Valerije Vrček iz tjedna u tjedan. Gotovo. Pratimo. Hvala Bogu. Nažalost, ni biskupi svi ne prate. Jer kako je moguće ako prate tu kolumnu? Čovjeku treba se pokloniti do zemlje i ono što se narodski kaže skinut kapu za jasno, javno očitovanje. On se izložio kao što je prvi u Hrvatskoj Sladoljev, pa onda ona cijela ekipa uglednih vrhunskih znanstvenika koji su isto cenzurirani i nema im mjesta u medijima. Evo tako je i u novom listu subotom iz pera magistra Drage Kraljevića, koji je svojedobno bio hrvatski veleposlanik u Italiji, iz druge perspektive mu se zove kolumna. Gotovo svake subote od početka, ja sam to kako pratim redovito, i taj medij, i čovjek je objavio. Sudski proces koji je u Lisabonu, vrhovni sud koji je dokinuo, odnosno odredio da je nametnuto četvorici Njemaca mladih nepravedno što su tamo bili u izolaciji, pa onda ono što je sud, vrhovni sud u Italiji, pa koje kakvi drugi, onda on objave kako se 200 belgijskih liječnika, to je pod konac godine već prošle bilo, i tako dalje, mnoštvo. U Hrvatskoj je ta solidarnost donekle unutar institucija koje su se našle na udaru izostala. Čuli smo svakakve primjere, od primjera Dugog Sela pa do, ajmo reći, Rebra u Zagrebu. Da. Gdje je to nestalo? Zašto je to tako? I vi ste inače upozorili da dolazi to jedno novo vrijeme, teško vrijeme, ali da će zapravo pozitivne snage pobijediti. Kako biste vi tu hijerarhiju, već sam vas pitao, ostao sam bez odgovora, kako vidite to, tu hijerarhiju u ovom situaciji žigosanja? Tako ste je nazvali. Ma, teško mi je reći to sve, izraziti kratko i jednostavno, ali mislim da je sve sigurniji sam da se crkva u cjelini od Vatikana do nas
da se ponijela tako kako se ponijela, kao što sam stavio naslov, crkva u katakombama 21. stoljeća, ili na koncu sam rekao da Sveti Petar šaptom pade. Zapravo mislio sam na Baziliku Svetog Petra koja je zatvorena, zaključana kao i ostale crkve, a trg Svetoga Petra ostao prazan. Da, jer nije moguće da najupućeniji ljudi, počevši od Vatikana, odnosno samoga pape i Vatikanske kurije, do svi biskupa svijeta na kraju krajeva, svi imaju nuncije koji su evo, u svakoj zemlji nunci doajen diplomatskog kora. I on na tom godišnjem njihovom susretu, on drži nekakav govor. A kako je moguće da oni nisu znali što se sprema? Vi ste to nazvali, vi ste zapravo o korona krizu usporedili s revolucijom protiv crkve. Pa ako je jasno i precizno definirao kolega Mužić, koji je doktor filozofije i te kako dobro poznaje moralnu teologiju, da je to rat protiv Boga i čovjeka, onda nisam ni ja ništa pogriješio svojom formulacijom. Ali ovo sam htio reći, da je promatrajući i analizirajući i udubljujući se duhovno od samoga početka, moj prvi prilog je u Hrvatskom tjedniku upravo na Svetoga Josipa prošle godine objavljen. Nimalo slučajno, jer je sutradan nakon toga su zaključane crkve. Na Svetog Josipa smo mi proglasili narodu. Ja u Kompolju sam ja zajedno s vjernicima plakao na oltaru zato što je došla ta zabrana liturgijska koju su, evo, kao i što je preporučio Božinović, virtualno. Šta kažete na to? Sad ga ljudi zovu bez Božinović. Pa je sasvim ispravno i precizno. Ja bih mu odgovorio, kad ogladniš, uključi snimak nekoga banketa i uživaj. Evo. Ili odi na YouTube i gledaj kako se negdje vesele. Kad ogladniš, ožedniš i samo lijepo gledaj. Evo, to je virtualna misa. Izostala je komunikacija, izostalo je duhovno zajedništvo i tako dalje. Pa zašto su prvi kršćani pod prijetnjom osude na smrt? Na sudovima, kad su bili uhvaćeni, oni su govorili, pa možete nas ubiti, ali mi bez kruha ne možemo. Mi bez mise ne možemo. Rekli ste da je globalni preustroj zapravo stavljen u pogon i da je to već najavljeno u knjizi, čini mi se, Otkrivenja. Možete to argumentirati? Pa 12. i 13. poglavlje Otkrivenja govori o tim posljednjim vremenima i ako naravno kažu stručnjaci za Sveto pismo kojima se suprotstavljaju oni koji čitaju to doslovce, da ima znakova, kao što Isus najavio, već da je jako usporedivo ovo što se danas događa u svijetu, što se događa u crkvi, s onim nekim detaljima o kojima govori knjiga Otkrivenja. Međutim, ja nisam pobornik, niti se slažem s onima koji je čak i Sveti Pavao kritizirao već u prvoj crkvi, jer su neki bili uvjereni, gledajući, uzimajući doslovce ono što je Isus rekao, kao da će to biti, evo ga, dolazi. Ne znamo mi, tu vrijedi Isusova ona napomena. Nemojte se pomamljivati, evo ga ovdje, evo ga ondje. I da, kao što su bili znakovi u prvoj crkvi, kao što su bili znakovi za prvi mileni, pa sad za drugi i tako dalje. Danas ne znamo mi što je. Bitno je da mi trebamo biti spremni na najgore, na Isusov ponovni dolazak u svakom trenutku svoga života. A presudni trenutak je za svakoga čovjeka, za svakog vjernika, posebno kad odlazi iz ovoga svijeta. A kad će to biti? To niko ne zna. Zato kažem ljudima koji mi kažu, joj veličasni, ne molim se dovoljno, samo na večer. A ujutro? Joj, nema vremena, žurim. Najvažnije ujutro, Bogu zahvalite za novi dan, čim se probudiš, jer na večer kad idemo spavati, nitko ne može biti siguran da će se ujutro probuditi. A je, baš je tako. Jednom rečenicom zahvali Bogu za novi dan i gotovo, eto jutarnja molitva.
Dakle, mi moramo biti spremni u svakom trenutku, ko što je fantastično u jednom ili članku svom ili negdje u romanu ovaj velikan i prijatelj Hrvatske, Michael O'Brien, kanadski slikar i pisac, rekao da je bitno, da je upitno hoće li, ono zapravo slično kako Isus rekao kad dođe sin čovječa, hoće li naći vjere na zemlji, da je toliko uljuljana ova civilizacija, misli na kršćane, da je upitno hoće li biti spremni na taj presudni čas koji će biti ne znamo kada. Rekli ste u knjizi između ostaloga i da je Isus srušio mjere farizejskog stožera. Pa od početka je Isus štošta ono što bi se reklo izvrnuo naopako. I zato ga jesu farizeji tako žestoko kritizirali, jer oni su se kruto držali a bili su jako pobožni ljudi. Oni su se kruto držali Mojsijeva zakona tako da su zapravo više se držali onoga što je dopisano Božjim odredbama i zapovjedima. Tako, na primjer, određeni broj koraka koji se smjelo napraviti subotom, i sad ako je neko stradao tamo na ne znam, 2000 metara ili 2000 koraka, a ne može se do njega, ne smije se napraviti više koraka nego što je odredio zakon, pa ništa, neka čovjek umre. Analizirali ste... Slično, a to je slično ovome što se danas događa u ovoj korona teroru, iživljavanje nad ljudima takvim besmislicama da čovjeku pamet stane. Vi ste analizirali značenje COVID logotipa. Ma ja sam sklon tom iščitavanju i igranju s riječima, tako da sam, u tome COVID pročitao nešto drugo, kao što sam i onom njihovom planu, famoznom, ne znam kako se zove, agenda 2023 ili 2030, kao da mora CO2 biti likvidiran. Možeš si misliti. E. To je sad nova opet. Sad kad završi korona, onda će nas maltretirati sa zaštitom okoliša. Ali to ide paralelno, jer ta... Sa globalnim zatopljenjem. A ja to zovem zatupljenje. A kako zovete globalno zatupljenje? Zatupljenje, zatupljivanje zapravo ljudi. Ali jer... oni nemaju biskupa Gatesa, oni imaju kak se zove? A imaju ekipu, to onu je... Onu malu, živčanu, ne znam. A, malu onu... Greticu. Ja, to je gretenizam. To je gretenizam. Greteniziranje. Gretenizam i zatupljivanje. Ali to je isto dignuto na razinu religioznosti. Briga za zaštitu okoliša, za planet, za cijeli svemir. Ali nije ništa slučajno. To je sve New Age religioznost. A opet dolazi sve od SZO, Sotonerije. Zašto? Zato što je ona udarna šaka ili onaj kao onaj Jovan koji se u onoj primitivnoj vojsci, koji je služio za razbijanje onih ulaznih vrata na dvorcima, tako je oni kroz ovu veliku skrb za zdravlje ljudi na svijetu, dok u isto vrijeme dok 10.000 barem dnevno djece umire od gladi. A spasit će ih ove GMO šnicle, ove umjetno meso što Bill Gates radi? Spasit će njih njihove injekcije. Odnosno, što mislite o cijepljenju djeca? Onda ćete, dajte mi prije još samo završite to značenje COVID logotipa. Ja sam vas prekinuo. To sam iščitao CO2. Netko bi to proglasio ili netko će lako proglasiti paranojom i tako dalje. Ja nikakav nisam paranojik. Ja ne param ni noja, ni kokoš, ni gusku, ni tuku, ni tukca. Nego jednostavno razmišljam, budući da u toj ekipi koja sve ovo planira, a koju je Lošo stariji vrlo precizno nazvao okultnom oligarhijom. Dakle, moćnicima, bogatašima koji imaju svoju duhovnost, koja je naravno nije javna kao što je ova naša i kao što je religioznost svih denominacija ili različitih religija u svijetu, nego imaju svoje tajne u svojim tajnim odajama. Zato je to okultno. Oni... To je njihov izum.
I zato sam ja iščitao, a njihov, oni se rado igraju brojkama. Dakle, budući da su 11-9 u tom svijetu svete znamenke, nije slučajno da je 11. rujna da su oni zrakoplovi pogodili one blizance u New Yorku. Osim toga, postoji nekoliko ozbiljnih knjiga, među ostalim i od kako mu ime, von Bülow, Njemac, koji je angažirao nekolicinu stručnjaka i napisao knjigu CIA 11. rujna, uloga tajnih službi u stvaranju onog svjetskog poretka. Tako da sam ja iščitao iz tih njihovih kratica ovo CO2 kao, ne znam kako je engleski, recimo, kršćanski poredak, Christian order, a broj 2 je kao 2 milenija kršćanstva. E, kad vidimo sve skupa ovo što se događa i otpor samom izrazu Božić i nametanja praznika, suprotstavljanje spolu, normalno muškom i ženskom, izrazima otac, majka i koje čemu drugom, vidimo zapravo što je u pozadini. Onda to je zapravo pokušaj 2000. godine, to ta granica ili razmeđe, na početak New Age-a. Prethodno cijelo razdoblje je bilo u simbolu ribe, u znaku ribe, u tom astrološkom znaku. Međutim, riba je simbol kršćanstva, a sada 2000. nastupa novo doba, New Age, koje je u znaku Aquarius, odnosno vodenjaka. Međutim, u pozadini je doista ideologija, i to na razini religije upravo UN-a. Deklaracija o ljudskim pravima se bazirala, koja je 48. nastala, i bazirala se na judeokršćanskoj slici svijeta i čovjeka. Dakle, čovjek je shvaćen kao slika Božja. Dakle, kao biće stvoreno na sliku Božju koja ima slobodu. Međutim, došlo je vremenom do pomaka, i odnosno odmaka od kršćanske, judeokršćanske, judeokršćanskog shvaćanja čovjeka i kulture i života, i prihvaćena je New Age ideologija koju je Vatikanski dokument Isus Krist, donositelj vode žive, proglasio protivno kršćanstvu. Dakle, tamo je ključ svega, da je sve u svemu. Dakle, ne postoji Bog kao vrhovno biće i Bog koji je stvoritelj, nego Bog je i u čaši, Bog je u papiru, Bog je u mravu. Dakle, to postoji, sve je sve, nekakva cjelina. I što je najvažnije, čovjek je dio te cjeline. Ne vrhovno, ne najuzvišenije Božje stvorenje ili najsavršenije, nego dio te cjeline, i mora se podvrgnuti zakonima koje je netko odredio da se sačuva broj jedan, Geja, majka zemlja. I otud je došla ideologija zaštita okoliša, otud je ovo zelenilo takozvano, otud je i forsiranje ove zelene industrije, u sklopu ove Davoske četvrte industrijske revolucije i tako dalje. Vidi se da je iza svega toga lijepo micanje, brisanje kršćanstva, pokušaj da ga se stavi u muzej, negdje u ropotarnicu povijesti i tako dalje. Ali to je samo reciklirana stara zabluda. Gospodine Anđelko, dragi prijatelju, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam što ste nam uljepšali božićne blagdane. Hvala vama na pozivu. Gdje se može ova knjiga nabaviti još? Pa kod mene. Da pitamo, nije još u prodaji, na vašu župu ili kako? Nije još u prodaji, jer nisam imao predstavljanje još nijedno. Biće vjerojatno prvo u Zadru, zato što je Hrvatski tjednik nakladnik, pa ćemo dolje kad se organizira. Onda ću vjerojatno dati i u ove knjižare, odnosno moći će se negdje nabaviti. Biće to sve negdje objavljeno, ako nigdje drugdje, na mom profilu na Fejsu. Hvala vam lijepa na gostovanju. Bogu hvala, hvala vam. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Vidimo se i u srijedu u 20:05. Doviđenja.